Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjem videu ćemo govoriti o jednoj stranici, odnosno online kasinu, a on nosi ime Game Twist. Radi se o online kasinu kakav još niste vidjeli jer nudi sve najpopularnije kasino igre kojih se možete sjetiti, a u njemu ne igrate za prave novce. Točnije, u njemu postoji virtualna valuta pod imenom Twist koja se može koristiti kao pravi novac, čisto kako bi igrači imali dojam da igraju i zarađuju igrajući. Ta valuta može se i kupovati pravim novcima kako biste imali više na svom računu, no ne može se mijenjati za pravi novac i isplaćivati. I dok bi se mnogi mogli pitati koja je svrha takvog igranja, postoji zaista puno odgovora na to pitanje. Jedan od najboljih je svakako pokušati naučiti pravila nekih igara prije nego što se odlučite zaigrati ih u kasinu za prave novce. Također, možda vam se neka od igara jako igra, a nemate sredstava igrati je za prave novce. Na ovaj način možete u njoj uživati kad god poželite, bez potrebe za novcima i bez brige da biste ih mogli izgubiti. Registracija je jednostavna, a odmah nakon što odradite možete započeti s igrom u ovom online kasinu. Igrači se mogu i međusobno natjecati u tome koji je ostvario više uspjeha, što je također vrlo zabavno i privlačno. Ako dosad niste, preporučio bih vam da barem pokušate igrati na ovoj stranici jer je poprilično inovativna i zabavna, a nudi vam vaše najdraže igre. U komentarima nam recite kako vam se svidio Game Twist Casino ako ste se okušali na njemu, a ako želite vidjeti još videa vezanih uz kasino, svakako se besplatno pretplatite na ovaj kanal. Za sad bi to bilo to, a vama želim puno sreće do idućeg videa i podsjećam vas da igrate odgovorno.